Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Bijelo polje, Crna Gora. Grad Bijelo polje nalazi se na sjeveroistoku Crne Gore, u dolini rijeka Lim i Lešnica, u blizini planine Bihor, na nadmorskoj visini od 550 metara. Bijelo polje se nalazi otprilike 130 km od zračne luke Podgorice, te 185 km od jadranske obale Budve. Grad je dobio ime, što u prijevodu znači bijelo polje, u vezi s proljetnim cvjetanjem polja kamilice u njegovoj blizini, cvijeće pretvara okolni krajolik u nevjerojatno bijelo platno. Nevjerojatni krajolici, prekrasne planine i čiste rijeke i akumulacije čine osnovu turističkog sektora koji se razvija u ovoj regiji. Ova plodna zemlja privlači ljude ovdje od davnina. Prvi spomeni naselja na ovom području datiraju još iz kamenog doba, o tome svjedoče brojni arheološki nalazi, na primjer, kamene sjekire iz Neolitika, kao i većina gradova na sjeveru Crne Gore. Bijelo polje je od sredine 13. stoljeća ušlo u sastav Osmanskog carstva, pod imenom Akova, a potpuno je oslobođeno od turskih osvajača tek 1912. godine. Tada je grad došao u posjed Crne Gore i dobio današnji naziv Bijelo polje. Grad je u svakom trenutku bio veliki privredni i trgovački centar zemlje, jer kroz njega prolazi i željeznička pruga bar Beograd. Bijelo polje je grad idealan za upoznavanje historije i kulture crnogorskog naroda. Zbog nedostatka mora, ne može se nazvati ljetovalištem, ali to se nadoknađuje obiljem kulturnih znamenitosti i nevjerojatnom prirodom ovog mjesta. Prema standardima zemlje, može se nazvati velikim gradom s populacijom od 20.000 ljudi. Bijelo polje povezuje nekoliko važnih autocesta za državu i ima veliki povijesni značaj. Ne samo strani turisti, već i sami Crnogorci dolaze da se dive prirodi Bijelog polja. U Bijelom polju je najčistiji planinski vazduh, koji ima ljekovita svojstva. Stijene i visoke planine privlače ljubitelje aktivnog odmora, čemu se ovdje ubrzano razvija turistička industrija. Posljednjih godina u Bijelom polju se aktivno razvija turizam. Ljubitelji aktivnog odmora mogu posjetiti skijašku stazu na padini planine Zavratica, Majstorovina, nalazi se na nadmorskoj visini od 930 metara, dužina je 300 metara.
Zapanjujući planinski krajolici i ljepota nude nevjerojatne mogućnosti za ljubitelje ekoturizma, planinarenja i planinarenja. Oko grada ima mnogo mineralnih i termalnih izvora, od kojih je najpoznatiji kiseljak. Voda u njemu ima ljekovita svojstva i pomaže u liječenju mnogih bolesti. Nedaleko od grada nalazi se fabrika za flaširanje mineralne vode Bijela Rada, nadaleko poznata širom Crne Gore. Bijelo polje je zanimljivo prije svega po svojim crkvama i samostanima. Tako je jedna od najpoznatijih crkava u regiji crkva svetih apostola Petra i Pavla. Ovdje je krajem 12. stoljeća nastalo Miroslavljevo evanđelje, jedan od najstarijih svetih spisa na crkvenoslavenskom jeziku. Zanimljiva je i crkva svetog Nikole u kojoj su sačuvane stare freske i knjižnica. Nedaleko od grada, na rijeci Bistrica, nalazi se najstariji kameni most, to je najstarija ostavština turske vladavine u regiji. Bijelo polje ima sve što može privući turiste, prekrasnu prirodu, čist planinski zrak, povijesne znamenitosti i zanimljive kulturne događaje. U Bijelom polju se svake godine održavaju Ratkovićevi dani poezije, posvećeni poznatom pjesniku Risti Ratkoviću. Na ovaj praznik desetine crnogorskih i stranih pjesnika dolaze u grad i čitaju svoja djela na glavnim trgovima i ulicama grada. Svako kolovoza Bijelo polje domaćin je međunarodnog festivala tamburaških orkestara koji okuplja glazbenike iz cijele Europe. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant sa 40 godina radnog iskustva u oblasti okultizma. Možete naručiti jednu od astroloških analiza koje on obavlja kao što su godišnji, ljubavni, bračni, poslovni, zdravstveni horoskop. Analiza sa interpretacijom je u pisanoj formi. Izrada horoskopa sa prognozama. Cena je 200 evra. Kontakt emailzivotin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.